u prošloj epizodi. Kako je ovo mjesto? Dobrodošao majstore u arenu izgubljenih duša. Što? Položi svoje zvijezde odmah. 4 zvijezde! Kundev kralju, ustani iz groba! Pakleni zmaji! Napad paklenim ognjem! Kreni, zombi zmaju, uništi paklenog! Moj pakleni, ne! Čak mi niti pakleni nije dorastao! Smlavite nakaze od zombija! Borbena šaka! Kako sam mogao izgubiti? Uspio si, Joey! Vidimo se, gubitniče. Ali čekajte, šefe! Možemo li sada van iz ove jezive jame? Itekako! Ej, dnevno svjetlo! Što je to? Smola, dečki, zapeli ste u ovoj pećini zauvijek. Ovo je stvar teška tonu, ne mogu je ni pomaknuti. Tvoj potez! Tvoj potez! Vrijeme je za poboj! Ova stvar se ne biće, ljudi. Izgleda da smo u klopci. Ma hajde, sigurno postoji drugi izlaz odavde. Ali ovi tuneli idu posvuda. Ostaćemo zauvijek ovdje. Zauvijek? Bakura? Ej, Bakura, što je? Čini se da moj tisućljetni prstan vuče u ovom smjeru. Ha? Zašto? Pa Jugi i ja mislimo da moj tisućljetni prstan može otkriti ostale elemente i da se naoštrava na Pegazevo tisućljetno oko. Pa bi nas mogao odvesti ravno do dvorca. Pegas, jedva čekam da se dočepam tog gada. Obožavam ovu emisiju. Ali što ima na zatvorskoj televiziji? O, divno. To je još jedan nastavak tužne sage o malom Mokubi. Moj će brat doći po mene. Znam da će doći kao što je uvijek došao. Sada smo ostali samo ti i ja, mali, ali bit će sve u redu. Kao kad je došao po mene kad su mama i tata preminuli. Bojim se, Seto. Ne brini, uvijek ću biti uz tebe, Mokuba. Obećajem. Pegas misli da time što me drži zatvorenog može preuzeti tvoju tvrtku Kaiba korporaciju, ali Pegas te ne poznaje kao ja. Dok smo odrastali u ničemu nisi izgubio. Nikad se nisi predavao. Nastavio si se boriti dok nisi sve porazio. I porazit ćeš Pegaza na isti način. Zato dođi i spasi me, veliki brate. Ne brini, uvijek ću biti uz tebe, Mokuba. Obećajem. Dođi brzo. Onda, stižemo li nekamo, Bakura? Čini se kao da hodamo cijelu vječnost. A umjesto da izgleda kao izlaz, izgleda kao veliki labirint. To je točno. A pogledajte ove zidove ovdje. Svaki je kamen uredno posložen. Čini se kao da ih je radio čovjek. Mislite da bi netko mogao živjeti ovdje? Tu bi morali biti ljudi krtice. Gledajte sve te hodnike. Tu sigurno ima 10-ak različitih smjerova kojima bismo mogli ići. I što sada? Kojim putem idemo? Ovim putem. Slijedite me, prsten me vuče u ovom smjeru. E pa recimo da vuče sporije. Ej, Bakura, što je? Zašto si stao? Kakvo je ovo
ovo mjesto? Stupili ste Na sveto tlo, koje je samo dvobojima. posvećeno, Pa mi smo majstori dvoboja. Prije nego prođete. kroz ovu odaju. Hej! Morate pristati. Da se suočite s opasnošću. Toga neka natjecanje. Sada započne. Obavijestite. Svoje najbliže. U klopci ste. I sva su vrata zaključena. Suočavate se s braćom Paradoks. Ko je zaposlio Pegas kao eliminatore? Da vam oduzmu sve vaše zvijezde. Moraš se boriti s ovim gadovima, Jugi. A ako nekom ludom srećom uspijete pobijediti, E pa onda, zagoreti novi test na snagu će stupiti. jer preko moga ramena vidite vrata, a preko bratovog vidjet ćete Još jedna vrata. test odluku. Koju morate donijeti. Koja ćete vrata odabrati? Jedna vrata vode do labirinta beskrajnog. Gdje ćete lutati sve dane života svog. Druga su vrata put koji trebate. Ispravno izaberite i oslobođeni budite. Koja vrata vode napolje? A koje vode do nevolje? Na vama je da pogodite. A na braći Paradoks da znaju najbolje. Pa čak i ako Jugi pobjedi, mogli bismo zauvijek ostati zarobljeni u ovim pećinama. Protiv nas, jedan majstor dvoboja bit će uništen. Zato se morate boriti kao tim. 2 na 2. Kao skladan par. Nikada nisam vidio da se netko tako bori. Ni ja, ali mislim da nemamo puno izbora. Neka onda bude. I bio bi počašćen da se Joey bori uz mene. Dogovoreno, kompa. U redu vi Paradoks, braćo. I ja i Jugi ćemo vas prodrmat. Pripremite se da budete zbunjeni. Pripremite se, bit ćete prevareni. Račune ćemo vam pomrsiti, jer ovdje samo mi smijemo vladati. Ja ću njima pomrsiti račune ako ne prestanu. Dosta je bilo. Da, vrijeme je za ulaganje zvijezda. Ja ću uložiti 2. Plus još 4. Sve ukupno 6. Dogovoreno. To je to, Joey. Ako dobro odigramo naše karte, obojica ćemo imati dovoljno zvijezda za ulazak u dvorac. Tada ćemo se konačno suprotstaviti Pegasu. Točno. Vi glupani, zato Pegas plaća brata i mene. Da vas spriječimo u osvajanju pobjede. U redu, dečki, od sada samo timski rad. Točno, mi smo tim, a vi obavite posao. Sretno. Tišina, glupani, vrijeme je za dvoboj. Čast prvog poteza pripada meni. Labirint. Čekaj, zašto igra tu kartu? Nema čak ni nikakvih bodova za napad. Što je to? Gledajte pod! Nešto izlazi iz njega. Gledajte, cijelo čudo toga izlazi iz njega. Labirint? Točno. A osim ako se ne znate dobro snalaziti, bit ćete izgubljeni u njemu zauvijek. A sad, bez pitanja, bez čekanja, krenite u labirint bez oklijevanja. Uskoro će Pegas požaliti zbog boli koji prouzročuje meni i mom bratu. Mokuba. Zar ne shvaća da me ništa neće spriječiti da mu se osveti? Uskoro će saznati. Povucite potez, ajde! Lakše malo, mi čak niti ne znamo kako funkcionira taj timski rad. Jednostavno je, svi počinjemo s 2000 životnih bodova kao svaki dvoboj. Ali, ako samo jedan majstor izgubi tih 2000 bodova, onda njegov suigrač gubi s njim. Ideš, Jugi ima puno povjerenja u mene. Ne smijem ga iznevjeriti. Igrači u svakom timu će se izmjenjivati u svakoj rundi. Jednostavno je. Ja ću igrati, zatim Jugi, onda moj brat, pa Joey, pa opet ja. A sada, što se tiče same igre u areni labirintu, i ona je također prilično jednostavna.
Sva čudovišta koja pozovete za vrijeme ovog meča djelovat će kao figure na igračoj ploči. Što se tiče poteza, svako se čudovište može pomaknuti broj mjesta jednak njegovoj razini moći. A dok se miču vaše figure, micat će se također i naše. Konačno, ako nekako uspijete proći pored naših stvorenja i nađete izlaz iz labirinta, vaša će nagrada biti izbor između dvaju vrata. Odaberite ispravna vrata i pronađite put do slobode i svježeg zraka. Odaberite pogrešna vrata i pronađite put do mraka. Sad mi je zbilja dosta te vaše glupe rime. I kako to mislite da jedna vrata vode do mraka? Nije to šala mala. Dobro onda. Daćemo vam trag. Dok će sve što vam jedan od nas kaže biti istina, Drugi će ništa osim laži govoriti vama. Istina i laži. O čemu oni to govore? Ma hajde, Jugi. To je samo zagonetka. I bolje da je riješiš. Inače nećeš vidjeti svjetlost dana. Niti svog djeda. Nikada više. od sad pa nadalje jedan od nas će govoriti ništa, ali potpuno istinu. A drugi će govoriti sve, samo ne istinu. Kao što vidite, prilično je jednostavno. Da otkrijete koja od dvaju vrata prava bijaše. Morate nas samo pitati, ništa više. Čekajte. A što ako mi upravo sada lažete? Ne, ja nikad ne lažem. Ne dajte se prevariti, moja će vam vrata slobodu dati. Lažljivče, moja su vrata ta koja vam siguran prolaz omogućuju. Samo malo. To mi zvuči kao stara zagonetka koju znam. Tako je, lažljivac, istinozborac, biranje između dva smjera. Kako ide ostalo? Ej, Jugi, mislim da znam ovu zagonetku. Počinje s raskrižjem na putu. Slušajte, ima jedan klinac koji pokušava doći do sela istinozboraca. Stvar je u tome da je odmah pokraj njega selo lažljivaca. Klinac ne zna kojim putem krenuti, pa zato pita seljaka za smjer, ali on ne zna je li taj seljak iz Istinograda ili Lažograda. Stoga seljak kaže da će odgovoriti na jedno pitanje, a to je zagonetka. Što bi klinac trebao pitati da dođe do Istinograda? Stoga klinac pita tipa da ga odvede do svog vlastitog sela, jer bi ga tip koji govori istinu mogao odvesti do sela istine, zato što govori istinu, a lažljivac bi ga mogao također odvesti do sela istine, jer bi to bilo laganje. Znači, prvo trebamo otkriti koji od vas dvojice govori istinu. Onda nastavi. Dopustit ćemo svakom jedno pitanje. Dobro, kao što je klinac u zagonetki pitao tipa da mu pokaže svoje selo, sve što ja moram učiniti je pitati vas da mi pokažete svoja vrata. Zato vi obojice pokažete vrata koja čuvate. Sada će onaj koji govori istinu morati pokazati svoja vrata, a lažljivac će morati pokazati vrata onog drugog. Pogodak! Upalilo od prve. Para je lažljivac, a Doks govori istinu. Sada Jugi mora pitati Doksa koja vrata vode odavde i sve je riješeno. Ne znam baš, to se činilo prelaganim. Ej Jugi, a da mi malo odaš priznanje za trud? Žao mi je što te moram razočarati, Joey, ali ja ne mislim da smo već riješili zagonetku. Zapravo, mislim da i sami idemo krivim putem, da se tako izrazim. Ali rekao sam ti, Jugi, to sam čuo već prije. Tvoja zagonetka ima neke zajedničke stvari s našim položajem, ali postoje neke ključne razlike. I vjeruj mi, Joey, te ključne razlike mijenjaju cijelu prirodu problema. U tvojoj zagonetki postoji samo jedna osoba na raskrižu koje postavljaš pitanje, ali u našoj situaciji mi ih imamo dvije. Paru i Doksa. Ali i Para i Doks rekli su nam potpuno istu stvar. Jedan će od njih govoriti ništa doli istinu, a drugi će govoriti ništa doli laži. Ali već je i u tome problem. Jer ako oni jesu, kako kažu, jedan istinozborac, a jedan lažljivac, lažljivac to nikada ne može priznati. To bi značilo govoriti istinu. Jedini način na koji bi obojica mogli dati izjavu jest ako bi obojica lagali. A to znači da ne možemo vjerovati niti Pari, niti Doksu, a niti njihovoj zagonetki. Jao, boli me mozak. Ne brini zbog toga, Joey. Danas je zagonetka samo trebala skrenuti s puta. Sad se borimo, a poslije ćemo se zabaviti ovom dilemom. Dobra odluka, Jugi. Iako sam najbolji u rješavanju problema na igralištu. A sada u pobjedu. Morat ću biti oprezan. Nikad prije nisam igrao na igralištu labirinta. Ja ću prvi. Dabar ratnik!
dobar izbor, štakor u labirintu. Ali vrijeme istječe, zadnji je dan tom stvoru. To ćemo još vidjeti. Dabru, naprijed 4 mjesta. Za svaku razinu bodova po jedno. 4 mjesta i već si preduboko zaglibio. Sad sam ja na potezu, a ja spajam skrivenog demona i sam labirint pomoću polimerizacije. Što je ovo? Skrivena sjena, smrtonosan napad kanđama. Zbogom, ratniče dobar. Izašlo je iz zida. Vraća se. Tamo ga dečke ne mogu napasti. Stvarno smrtonosno. Oni varaju, pomaknuo se previše mjesta. Naprotiv, skrivena sjena nije se pomaknula ni za jedno mjesto, micala se po zidu. To je točno, a zid nema nikakvih mjesta. Ovo nije dobro. Naša čudovišta moraju brojati mjesta dok hodaju po labirintu, dok se njihova skrivena sjena može kretati kroz zidove labirinta. To znači da može napasti kad najmanje očekuje. Naša strategija je, sada znate, slanje čudovišta koje vidjeti ne možete. Vi glupani, nećete znati sad kada se skrivena sjena sprema za napad. To ćemo još vidjeti. Napadač sjekirom, napad! A i položit ću još jednu neotkrivenu kartu na igralište. Ali kako ne mogu vidjeti vaše podmuklo malo čudovište, ne mogu ga napasti. Stoga se neću uopće pomicati ovaj potez. Samo ću držati napadača sjekirom što dalje moguće od zida i vaše podmukle lasice. Vredi! Bravo, to je dobar potez, Joey. Sve dok se držiš što dalje od zida, možeš izbjeći svaki podmukli napad skrivene sjene. Za sad ide dobro. Nisam izgubio ni jedan životni bod. Dobar potez. Nadam se da će tako nastaviti. Ne brini, s Jugijem kao partnerom Joey ne može izgubiti. Nadam se da si u pravu. Ovakav timski rad je opasan. Mogu nam napasti najprije slabijeg majstora. Misliš Joeya? Ja sam na potezu i postavljam ovu kartu neotkrivenu. Zloglasni pauk. Bilo koje suprotno čudovište koje stane na mjesto sa simbolom zloglasnog pauka, istog će trena pasti kao žrtva njegovog fatalnog iznenađenja. Također ću postaviti i labirint tank u napadu i pomaknuti ga naprijed 7 mjesta. Sjajan posao, brate. Sad bi ih trebali uhvatiti u labirintu. Hvala, brate! Ja sam na potezu. Igram Gorštaka u napadu! Naprijed 4 mjesta, u labirint! Ali napadačka snaga Gorštaka je puno niža nego one skrivene sjene. Onda će biti uništen. Vi glupani, zar niste ništa naučili? Skrivena sjeno, napadni Gorštaka odmah! To je Gorštak osuđen na propast i tvoji životni bodovi. Bojim se da ne. Kako to misliš? Kuna i slance! Šta je to? Moja je karta zamka upalila. Otegni ga napadaču sjekirom! Ha, karta koju sam malo prije odigrao neotkrivenu bila je karta zamka. Kuna i slancem, ona hvata bilo kojeg suparnika koji napada. Položio sam tu kartu da pomognem Jugiju. Povisila je napadačku moć Gorštaku. Gorštaku! Napadni skrivenu sjenu! Sada će vaša sjena biti uništena. Ne! Skrivena sjena je gotova! Kakav tim! Pa da, rade zajedno kako bi porazili tu ludu braću. Čini se da Joey postaje sve bolji. Sad već razmišlja strateški. Moramo ih zaustaviti da će smo propali! Moja krivica to nije, nemoj mene gledati. Ha, ako ovako nastavimo, pobijedit ćemo u ovom dvostrukom dvoboju i imati dovoljno zvijezda za ulazak u dvorac. Točno, ali nismo još pobjedili. Moramo biti na oprezu ako želimo poraziti braću Paradoks i izvući se iz ovog uvrnutog podzemnog labirinta. Nazdravljam Jugiju.
Za osvajanje prve runde, uz pomoć svog malog prijatelja Joeya. Gospodaru Pegaz, iskreno se ispričavam što vas prekidam, vaša visosti. Počinju mi ići na živce tvoja stalna prekidanja, Kroket. Mislio sam da biste htjeli znati, Seto Kaiba je primjećen na otoku. Znam već to, Kroket. Zašto si ti, šef osiguranja, uvijek posljednji koji sazna te stvari? Ne brini, Kaiba će doći k nama, jer na kraju krajeva imamo mamac. Što ti se dogodilo, brate? Zašto nisi došao? Rekao si da ćeš uvijek biti tu kad te trebam. Gdje si? Nikada me prije nisi iznevjerio. Dajte mi to! Vratite mi to! Daj! Evo ti Mokuba. Hvala. Uvijek si došao kad sam te trebao. A gdje si onda sada, Seto? Zašto me nisi našao? Trebam te! Zašto nisi zaustavio Pegaza? Dolazim, Mokuba. Dolazim te spasiti. A ako mi se Pegaz pokuša ispriječiti na putu, požalit će.